Bok ljudi, pozdrav svima. Dobrodošli u još jednu emisiju u živo. Tema za ovu emisiju jest opraštanje sebi na neuspjehu. Vjerujem da zbog toga što se događalo u djetinjstvu, način na koji smo odgajani, da uspjeh i dobre stvari, i dobre strane, i vrline, ono što smo napravili dobro, nije se toliko primjećivalo, nije se toliko tome davalo fokus kao onome drugome, neuspjehu. To je glavni temelj ove emisije. Fokus i pažnja i perspektiva, to je isto glavni temelj. Znači, na šta se fokusiramo? Gdje ide naša pažnja? Na šta obraćamo pozornost? Hoćemo li obratiti pozornost na ono što imamo? Na ono što nam ide dobro? Na one stvari gdje bi mogli pohvaliti sebe i reći super si Leo, volim te Leo, dobro ti ide, samo tako nastavi. Ili ćemo obratiti pozornost na one stvari gdje ono što nam ne ide u životu i gdje smo zakazali i gdje smo doživjeli neuspjeh i na to se fokusirati i kritizirati sebe. I reći ćemo ili kak si glup, kak si to loše napravio, baš si budala. Ništa ne valjaš, ništa ti ne ide, ne možeš ništa ostvariti niti napraviti u životu, sve ide naopako, ništa ne ide kako treba ići. Fokus je jako bitan. Fokus, pažnja i pozornost. Na šta se usmjeravamo. To je dosta bitno. A kao što sam ispomenuo na početku ove emisije, znači velik utjecaj na ovu igru fokusa i pažnje, igra naše djetinjstvo. Jer su previše su rade, mislim, nisu ni oni krivi, oni su samo tako naučeni. To se prenosi sa generacija na generaciju, s koljena na koljeno. Način kako živjeti život, na šta se fokusirati, kako odgajati djecu. I onda se radi od muhe slona, dok neko dijete nešto loše napravi, drama, a dok je neki uspjeh i nešto dobro, dok treba doći pohvala, onda to često ljudi ne dožive u djetinjstvu, jer njihovi roditelji to nisu doživjeli od svojih roditelja. Imao sam jako puno tretmana, znači u Theta Healing tretmanima to primjećujem. Puno ljudi napravilo je velike uspjehe kao dijete, ili u školi, ili nešto drugo, ali ono, roditelji kao nisu to previše primjećivali. A kad se dogodi kao nešto loše, onda tu ide sav fokus i pažnja. E sad, što nas dovodi do ove naše teme, oprostite sebi za neuspjeh. Mi smo to pokupili, taj njihov obrazac, taj mentalni sklop. I onda one stvari što imamo dobro u životu, to kao prođe ono, zdravo za gotovo, a dobro, nema veze, to tako treba biti kao zdravo za gotovo. A ono, dok napravimo neki neuspjeh ili napravimo neku grešku, a svi to radimo, ne možemo, ja ne znam još ni jednu osobu od ovih 7 milijardi na zemlji, koja je došla do uspjeha bez greške, bez neuspjeha. Ako vi znate koga, javite mi pa da se upoznam sa tom osobom. Znači, svi na putu do uspjeha, na putu dok ostvarujemo ono što želimo u životu, doživimo neuspjeh, napravimo grešku, nema veze, iz toga učimo. To je najbitnija riječ, učenje. Šta sam ja naučio iz svog neuspjeha? Ajde da vidim šta sam naučio i da me to onda približi uspjehu i onome što želim. Samo što neki ljudi imaju velik ego i tvrdoglavi su i treba im više da nauče. Ako vam se ponavljaju ista životna iskustva u vezi novca, partnerskih odnosa ili nešto drugo, onda ste vjerni od tih ljudi. Treba vam malo više da naučite. A neki ljudi malo brže nauče. Znači, svemir nas pokušava nešto naučiti kroz naše neuspjehe. To nije neuspjeh, to je učenje, to je lekcija, to je škola. Idemo u školu, radimo domaću zadaću. Učimo. Učimo, to je škola života, učimo o životu. Ali ne, mi to nećemo gledati kao na školu života, mi ćemo to gledati kao na neuspjeh, kao na nešto veli, ajme meni, šta, zašto sam to napravio, kako sam bio glup, kako nisam pazio, kako sam to mogao dopustiti. Znači, umjesto da bude igra života, škola života, mi napravimo dramu. Mi napravimo dramu neku kao da smo ubili nekog, šta ja znam, mislim. Svi doželjavamo neuspjeha u životu, bitno je da otpustimo to, bitno je da vidimo šta sam ja to naučio, idemo dalje da se to ne ponovi. Idemo dalje, resetiramo se, idemo iz početka, idemo prema uspjehu. Nemojte stati, dok se krećete prema uspjehu,
nemojte stati na tom putu, nemojte stati i gledati svoj neuspjeh ili se okretati za sebe i kao sad ja gledam taj neuspjeh i promatram ga i žderem se zbog toga, osjećam grižnju savjesti koja me proždire iznutra i krivnja, težina krivnje i nije mi dobro i grč i stres. Zašto? Uspjeh je tu, možda čak i nekoliko koraka od vas, uspjeh vas čeka, a vi ste stali i gledate na neuspjeh i ne možete oprostiti sebe, ne možete se energetski odvezati. Teta healing tretmani su jako dobri da se energetski odvežemo od prošlih neuspjeha, da oprostimo sebe za svoje greške. Tretmani teta isciljivanja. Znači, uspjeh je možda samo nekoliko koraka dalje, ali ne. Ako ostvarim uspjeh, to je ono što podsvijest govori, ako ostvarim uspjeh, bit će mi dosadno, bit ću sretan, nema onda šta, onda šta ću, idem ja rađe, idem na to ono što mi je poznato, ne uspjeh, nego neuspjeh, poznato mi je da ja kritiziram sebe, jer tako su me naučili u djetinjstvu, moji roditelji, da to tako mora ići, i ja ću ostati ovdje gdje je meni poznato, ostat ću u ovom smradu neuspjeha, i da... A kako je dobro, smrad neuspjeha, odišem taj smrad neuspjeha i gorčina i krivnja i kritiziram sam sebe i to je ono što nam je poznato. Odmaknite se, recite svoje počesti, ne hvala, ajde idem ja, bez obzira što imam strah, koji se može iscijeliti sa teta iscijeljivanjem, ali ne morate ga iscijeliti, iskreno govoreći. Bez obzira što imam strah od novoga, od promjene, idem ja ući u to novo, tu promjenu, u uspjeh, u ono što želim u životu. Ali moći ćete ući u uspjeh u ono što želite u životu ako se maknete od neuspjeha, ako oprostite sebi. Koliko imate kapacitet? Koliko imate kapacitet svoje srčane čakre? Koliko imate to energetsko polje da možete oprostiti sebi? Znate kako ćete to provjeriti? Tako da pogledate svoje odnose sa drugima. Koliko ste oprostili drugima? Sad odmah da se ispravim, to ne znači da ćete dopustiti drugima da vam rade opet iste stvari, da vas iskorištavaju, povrijede. Ne. Oprostit ćete im, ići ćete dalje u svojem životu. Nećete se više družiti sa tim ljudima ako su vam napravili nešto loše ili ako se ne osjećate dobro od druženja sa njima. Ali otpustit ćete to iz sebe, to nam troši energiju. Kao da ja grijem sad ovaj, pa imam radijator ili kamin ili peć i otvorim prozor. Naravno da ću puno više trebati grijati jer mi odlazi energija, odlazi mi toplina kroz prozor. Tako isto sa neopraštanjem. Neopraštanje sebi ili drugima, otvorenje prozora u vama i odlazi vam energija. Energija koju biste lijepo mogli kvalitetno upotrijebiti na uspjeh, bez neke prevelike muke ili težine. Trebate se potruditi, da, ali ne treba biti neka prevelika patnja, muka i težina da bi se došlo do uspjeha. Ali trud je potreban. Postoji razlika između toga. Uglavnom, kako oprostiti sebi za neuspjeh, možete vidjeti kako stojite s tim, da li ste oprostili drugima ili imate ego i tvrdoglavost u sebi što se veže za zamjeranje, ljutnju i mržnju. Ja znam tko sam ja. Ja znam tko je Leonard Dolenec, dok zamjeram ovim osobama, dok ih osuđujem, dok ih mrzim, dok se ljutim. Ako ja otpustim to, tu ljutnju i zamjeranje prema nekim osobama iz moje prošlosti ili sadašnjosti, ko sam onda ja? Šta ću? Pa bit će mi dosadno. Šta ću ja raditi onda cijeli dan ako neću razmišljati o tome na koga se ljutim i kome što zamjeram iz prošlosti? Sve se svodi na to šta želite. Da li želite uspjeh, ljubav, mir, obilje? Ili želite ostati u prošlosti, u zamjeranju? Onda to je sigurno. To znate tko ste, na to ste se naviknuli. A zašto se ne bi naviknuli na ovo dobro? Da otpustite, da oprostite sebi i drugima. I da se naviknete na dobre stvari u životu. Da imate manje stresa, manje strahova, više iscijeljenja, više ljubavi. Sad se dolazi do pitanja da li ja to zaslužujem, tko sam ja? Pogledaj moju prošlost, pogledaj moj novčanik, pogledaj moje partnerske odnose, pogledaj škole što sam završio ili nisam završio. Tko sam ja? Ajde da ja prvo odredim svoju vrijednost na temelju tih vanjskih iskustava, jer to je jako dobro i korisno. I onda tako prema mjerilima iz društva, iz kolektivne svijesti imamo ta neka mjerila prema čemu mi određujemo svu vrijednost, kako izgledam, fizički izgled, šta imam. I onda shvatimo tko smo mi, šta zaslužujemo, a šta ne zaslužujemo. I onda prema tom osjećaju vlastite vrijednosti kreće sve ostalo. Ako skužim da vrijedim,
bez obzira na izgled, na ono što imam, na ono što, ako osvijestim svoju pravu istinsku vrijednost, onda naravno da mogu lakše oprostiti sebi za neuspjeh i otpustiti zamjeranje i kretati se prema uspjehu. Ako mislim da ne vrijedim, jer sam ružan fizički ili nemam novaca u novčaniku ili nemam curu, dečka ili nemam fakultet, završam srednju školu ili bilo, ako mislim da zbog nečeg ne vrijedim, nešto mi se dogodilo u prošlosti, ti ljudi su mi napravili, ja sad kao zbog toga ne vrijedim, onda džabe ti sve onda, onda nećeš oprostiti sebi, onda ćeš ostati u energiji prošlosti, u energiji neuspjeha, nećeš se nastaviti krat prema uspjehu i još gore krivit ćeš druge. Ne mogu ja, probao sam, ne ide mi, ne vrijedim, ne mogu, država, roditelji, mjesto, korupcija, uspjeh nije za mene, to je za druge ljude, uvijek mi pobjegam, ovoliko mi treba do uspjeha, do sreće i pobjegne mi uvijek. Samo malo, premotajte malo unatrag priču i preispitajte sebe i svoju vrijednost. I iz toga donesite odluku. Odluku gdje možete reći ja vrijedim, bez obzira na sve, jer ja odlučujem o svojoj vrijednosti, a ne drugi. Ne treba mi potvrda drugih. Iako je to nekad lakše za reći nego za osvijestiti, ali nema veze. Ja vrijedim, idem naprijed i ne stajem dok ne dobijem ono što želim, dok ne ostvarim ono što želim u svojem životu. Dok ne budem korišten za sebe i za društvo, dok ne naučim kako primati i davati ljubav, obilje, mir, radost, sreću, o tome se radi. Malo se preispitajte, malo preispitajte neke stvari. Ako ste zainteresirani za tretmane teta isciljivanja, mogu vam puno pomoći u svemu ovome. Ako ne, ima i drugih načina, samo sjednite 5 minuta, 10 minuta i preispitajte se tko sam ja i šta ja želim u životu. I nemojte se poistovjećivati sa onime što se dogodilo ili onime kako izgledate ili onime što imate u svojem životu. Uđite u sebe, u svoju dubinu, u svoju dušu, preispitajte se tko ste vi. Vi sami recite koliko vi vrijedite, vi sami donesite mjerilo vaše vrijednosti, zašto vi vrijedite toliko koliko vi vrijedite, i onda krenite u pobjede. Pobjeda! Krenite u pobjede nove u životu. To bi bilo sve za danas. Vidimo se. Pozdrav!